Gost Njuzruma je saborski zastupnik Mosta Nikola Grmoja. Idemo se nadovezati na ovu prethodnu temu. Pa kako vi komentirate postupak ministra zdravstva Beroša koji je napustio kafić jer je konobarica odbila staviti masku? Biste li vi napustili taj kafić? Ma naravno da ne bi. Dakle, ovaj, problem je tu i dvostrukih kriterija i određenog licemjerja sjetimo se ne znam slavlja u HDZ-ovom izbornom stožeru tamo su bili čovjek na čovjeku bez maske tako da trenirati sad nekakvu strogoću mislim da nema nikakvog smisla a postavlja se pitanje i opravdanosti nošenja maski na, na otvorenom tako da puno je tu pitanja a posebno iskače ovo licemjerje ministra beroša Zanimljivo evo nastavlja se kampanja, ide sa autobusom, poziva se građane da se cijepe, no već sad se vidi zapravo da cijepiva u ovom trenutku ima i više nego uh, se ljudi želi cijepiti. Što vi poručujete građanima? Konkretno, vi se niste cijepili u Saboru. Jeste li se u međuvremenu cijepili? Nisam se cijepio, dakle bio sam prebolio. Poručujem građanima, onima koji se žele cijepiti da se cijepe, a onima koji se ne žele cijepiti da se ne cijepe. Dakle, to je slobodan izbor, nikoga se ne može na to natjerati. li se cijepiti vi? Pa vidjet ću, ovaj, hoću li se cijepiti, vidjet ću kako će se ovo razvijati. Dakle, sada ide ovo toplije vrijeme i ljeto, tako da ne očekujem sada nekakve veće probleme. Spadate li probleme? među one koji ne vjeruju u cjepiva ne ne spadam u one koji ne vjeruju u cjepiva dakle ovaj, ni u one koji ne vjeruju u znanost ali isto tako spadam u one koji razumno propituju sve ove mjere i sve što se događa oko korona virusa i opravdanost ili neopravdanost histerije koja se znala događati evo neki poduzetnici pogotovo organizatori događanja poput koncerata vlasnici klubova traže da se potpuno ukinu mjere restrikcije na otvorenome, da radno vrijeme nije ograničeno do ponoći, što vi mislite o tome? Pa gledajte, ovaj svatko ko je ovaj prošetao Zagrebom, dakle petkom ili subotom može vidjeti na koji način se zapravo te mjere koje navodno postoje obdržavaju. Tako da u tom smislu ja ne vidim nikakav problem da se to liberalizira i otvori. Ovaj onako oni koji se žele družiti, koji a, idu ovaj vani naći će način kako se družiti, tu sigurno se neće poštivati ovo o čemu govori ministar Beroš, ne znam, ovaj, nekakav razmak od metar ili dva. Tako da ja mislim da bi se trebale stvari liberalizirati sada. Dolazi ljeto, a onda ovisno o razvoju situacije na jesen vidjeti što napraviti. Kako komentirate ove najave da će se organizirati i događaj samo za osobe s COVID potvrdama? dakle ne, ne znam ovaj e, kako, kako zapravo, mislim onaj koji je organizator nečega takvog to može napraviti ali sad je tu pitanje i nekakve diskriminacije i bilo čega drugoga, to su pitanja koja je donijela ova epidemija o kojima će se sigurno u perspektivi puno raspravljati. Znači pitanja ljudskih prava, restrikcija, dakle to je uvijek u jednoj svojevrsnoj koliziji tako da ćemo čuti puno rasprava još na tu temu. Idemo na temu dana. Kako ocjenjujete pritisak predsjednika Milanovića, nakon kojeg je u završnu deklaraciju samita NATO-a ipak uvršteno ono što je tražio važnost Dejtonske BiH i nužnost provedbe reforme i izbornog zakonodavstva? I evo, izjavu ministra Radmana malo prije zapravo, da su oni to dogovorili prije njega. Dakle, ja ne mogu znati što je tu bilo po srijedi, je, je li vlada, je li ministar Radman već tražio da to uđe u ovaj e, tekst deklaracije, to mi ne možemo znati. Trebao bi ministar predočiti nekakve dokumente u kojima je vlada tražila e, te izmjene, nekakav prvotni tekst, pa onda e, vladinu intervenciju ili intervenciju ministarstva vanjskih poslova na to. E, mi možemo ovdje ili vjerovati ministru ili vjerovati predsjedniku. Ja ne želim tu zauzimati strane ono što ja mogu poručiti da mi je drago da se predsjednik države i vlada svađaju oko toga ko se više zauzima za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. To prije nije bio slučaj i slušao sam tu dok sam čekao nastup u vašoj emisiji gospodina Jovića koji kaže da se Hrvatska ne bi trebala sukobljavati s NATO-om, ovaj, da to nije u interesu Hrvatske. In, u interesu Hrvatske je isključivo brinuti se o interesu hrvatskog naroda, znači hrvatskih ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, pa ako treba zbog toga se sukobiti s bilo kim, tako da ovaj ne znam na što je gospodin Jović mislio i što bi po njemu hrvatska vanjska politika trebala raditi, nego štititi interese Hrvata u Hrvatskoj, Hrvata u Bosni i Hercegovini i Hrvata gdje god oni žive. Tako da ovaj nije mi jasno... Znači kak... podržavate ovu prijetnju predsjednika Milanovića, nakon kojega je nazvao Stoltenberg, pa dakle, podržavam... Takav stil. Ma, ja podržavam sve ono što će dovesti do toga da se zaštiti interes hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Pa mi imamo tamo ovog Sejdu Komšića koji ovaj, kaže da je Hrvatska ušla u sukob s NATO, a on je kao predstavnik hrvatskog naroda. Pa sramota je ovaj, da netko na takav način istupa. Svi znamo na koji način je izabran i eh, Hrvatska se konačno mora ponašati suvereno. Jesmo mala zemlja, ali ne eh, smijemo dopuštati da bilo tko gazi prava hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, ali isto tako prava Republike Hrvatske. Kako komentirate odluku ministra vanjskih poslova da zbog izjava predsjednika Milanovića ne ide s njim na samit NATO-a što je dosad bio uobičajen protokol? Dakle, vi znate u kakvim sam sve sukobima ja sa hdz ali kad je bilo obilježavanje u okučanima, ja sam bio dio saborske delegacije. Vijenac sam polagao čovjekom koji me nazvao smećem, sa Josipom Đakićem koji mi je uputio tako ružne riječi da ih ovdje neću ni ponoviti. Dakle, postoje, postoji nešto što je iznad nekakvih osobnih sukoba i animoziteta, interesi države i naroda su uvijek iznad toga i onaj ko se misli baviti politikom, tko, ko misli raditi u interesu građana, treba preći preko toga. Je li svađa predsjednika i vlade ovom trenutku počela štetiti i međunarodnom ugledu hrvatske pa dakle oni definitivno kad su u pitanju interesi hrvatske i ugled hrvatske trebaju surađivati to je moja poruka ali ja na bilo koji način ne mogu utjecati niti na predsjednika države niti na vladu republike hrvatske proteklog tjedna na sjednici antikorupcijskog vijeća ministar grlić radman za vas je rekao da ste neznali, jer da ne biste znali pročitati putne naloge kako komentirate da u slučaju Damira Sabljaka ministarstvo odbija dati uvid u taj spis. Dakle, nije to rekao samo meni, to je rekao svim članovima antikorupcijskog vijeća. Tamo sjede ljudi koji su gradonačelnici, načelnici. Tamo sjede vanjski članovi, ljudi koji dolaze iz e, civilnog društva, iz, tamo sjede novinari, dakle, ljudi koji zasigurno znaju ovaj, vidjeti e, na koji način je napisan putni nalog, koga je potpisao i je li to opravdano ili nije. Ali to je očito pokušaj da se sakri u činjenice, a to je da su se u našim veleposlanstvima nažalost događale prevare i da je čovjek koji je to prijavio, dakle diplomat Damir Sabljak, zbog toga udaljen iz službe, da su ga viši sudovi vratili na posao da bi, da bi mu sada ministar Radman ponovno, znači da bi ga sada ponovno udaljio iz službe bez da je s njime razgovarao. Dakle, ovdje je slučaj prikrivanja korupcije, ali ono što su uočili ne samo ja, nego svi članovi Antikorupcijskog vijeća i saborski zastupnici, ali ovi vanjski članovi, da ovaj slučaj prerasta slučaj Damira Sabljaka i zapravo prerasta u jedan slučaj u kojem se može vidjeti upletenost vrha države, ali nažalost i državnog odvjetništva. Da, upravo i vaša kolegica zastupnica Dalija Orešković dovela u pitanje moguću kompromitiranost glavnog državnog odvjetništva. Naime, oni su odbacili taj predmet e, i upravo je to argument ministru Radmanu da vam ne da uvid u spis jer kaže već je državno odvjetništvo obavilo sve. U... Da, ali znate kako? Dakle, nakon godinu dana što se ta kaznena prijava negdje kiselila u nekoj ladici državnog odvjetništva i to na dan kada sam ja u tom slučaju postavio pitanje premijeru u Saboru, istu večer je državno odvjetništvo odbacilo, donilo, donijelo rješenje odbačaju kaznene prijave bez da je razgovaralo sa gospodinom Sabljakom i to samo na temelju iskaza prvo sumničenog u ovoj aferi inspektora iz ministarstva ministarstva vanjskih evropskih poslova Damira Božića, što pokazuje zapravo da posao nije odrađen kako treba i da je tu državno odvjetništvo, nažalost, postupilo prema nalogu premijera. Sabor će ovog tjedna raspravljati o prijedlogu rebalansa državnog proračuna. Mostovi zastupnici podnijeli su najviše amandmana trećinu svih Miro Bulj, no kad sam gledao vaše amandmane, uglavnom je riječ o uh, istom modelu. Dakle, tražite, predlažete neke infrastrukturne projekte, ceste, kanale za navodnjavanje, vrtiće i sl. A predlažete da se potreba novac zato skine iz stavki za upravu i administraciju bilo u državnim poduzećima ili ministarstvima. Pa kako to namaknuti? Otkazima? Pa, pa svi smo svjesni koliko novca se troši, nažalost, u našoj administraciji, a mi nismo, ne znam, izmišljali nekakve nove projekte. To su zapravo obećanja HDZ-a, ono što su oni u više navrata obećavali ili na sjednicama vlade, na primjer, u Splitu ili kroz nekakva lokalna obećanja i sad smo evo dali im priliku da to konačno i realiziraju, ali nažalost svjesni smo da će se većina toga odbaciti, ali to je svojevrsni pritisak da ono što se obećaje da se to i izvrši, a uvijek ima novca za naći u državnom proračunu. Znamo da novac uri na sve strane kada bi se sve te špine zatvorile sigurno bi se pronašlo puno novca i za naše poduzetnike i obrtnike, za naše građane, ali i za ove infrastrukturne projekt No konkretno predlažete da se smanji novac za upravu i administraciju, pa vas pitam, znači li to da predlažete onda i otkaze nekim? Dakle, tomu, zaposlenima? dakle, vrlo je jasno, kada preuzmete da biste mogli govoriti o otkazima trebate preuzeti ovaj upravljanje a, administracijom određenim ministarstvima, vidjeti tko dobro radi svoj posao, koga treba nagraditi, koga treba možda kazniti, a sigurno ima i onih koji bi trebalo u državnoj upravi, u državnoj administraciji otpustiti evo kad smo kod otpuštanja nova zagrebačka gradska uprava na čelu s gradonačelnikom tomaševićem smijenila je danas članove uprave i nadzornog odbora zagrebačkog holdinga imenovala je dio novih članova a dio će ih imenovati nakon javnog natječaja kako ocjenjujete taj potez pa dakle koliko sam vidio po imenima radi se o tome da se dite vraća materi dakle ovo, je, ovo su uglavnom zaposlenici holdinga koji su tu već bili, ali koji su kadrovi, koliko sam vidio, ne znam, gospodin Vuković SDP-a i koj, od kojih se Bandić distancirao kad, kad je postao malo neo, neovisniji, kad se naslonio na HDZ. Tako da se u tom smislu vraća dite mater i ovo je možda nekakva naznaka tog strateškog partnerstva SDP-a i možemo. Ali vidimo zakon... SDP-ov Gordon Baras kritiziraju imenovanje Ante Sabor Sanaderovim kadrom. Pa pitanje je koliko je Gordan Maras dakle na liniji sadašnjeg vodstva uh -huh. SDP-a, to znate i sami, tako da u tom smislu. A zanimljivo kada... je da je pronašao kako on smatra Sanaderov kadar. Da, pa pronašao je dakle nekoga ko njemu ne odgovara evo, to je odlučio kritizirati, ali ako gledamo ove ključe ljude na primjer gospodina Vukovića uh -huh. znamo da je on već bio u zagrebačkom holdingu, ali da je ovaj Bandić zapravo kada se naslala onio na HDZ, kada se učinio neovisnim od SDP-a, zapravo se okrenuo nekim drugim, drugim kadrovima. Tako Mislite da, da je to dio dogovora, možemo pa moguće, moguće je to dio tog nekakvog strateškog dogovora koji ne uključuje samo grad Zagreb, nego je i svojevrsna priprema za parlamentarne izbore. Kako će se zastupnici Mosta postaviti u Zagrebačkoj eh, gradskoj skupštini? Evo, ušli ste, imate klub od tri zastupnika. Hoćete li podržavati neke prijedloge pa hoće... gradonačelnika? Na kojim pitanjima je moguća suradnja? Pa hoćemo sigurno, znači svaki kvalitetan prijedlog. Ja sam uvjeren, dakle, da ste najgori gradonačelnik, nešto ćete suvislo i kvalitetno predložiti, tako da će sigurno biti situacija kada ćemo mi za ono što je dobro dizati ruke, što ne bude dobro, to ćemo kritizirati, ali sigurno nećemo podapinjati eh, noge novoj gradskoj upravi, jer ja mislim da je u interesu svima da se napravi dobar posao i da Zagreb krene naprijed. Dakle, u tom smislu sigurno nećemo biti nekakav destruktivan faktor, a ono što bude loše, to ćemo sigurno kritizirati. Bićemo konstruktivna oporba i evo, Most po prvi put je u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. Sad imamo priliku ovaj, nametnuti se i kao Zagrebačka stranka. Kvalitetnije... Kako se namjeravate nametnuti u Zagrebu? Hoćete li u skupštini forsirati ideološke ili komunalne tema. A dakle, ovaj, u Skupštini se ovaj, bavi uglavnom komunalnim temama. Dakle, mi nismo politička opcija koja je forsirala ideologiju, dakle, ali nismo ni oni koji pričaju, bavit ćemo se samo komunalnim temama, pa onda e, su govornici na skupu antifašista. Ovaj, tako da u tom smislu... Ovaj, što je sporno biti pa nije, nije na, spo... na skupu kojim se obilježava početak dakle, drugog svjetskog ma rata dakle, ma dakle, u ovako, povodu državnog praznika, dakle, dana antifašističke Dakle, borbe. ovako, ništa nije sporno, ali ne možete govoriti da se bavite samo komunalnim temama, dakle, naravno da ćete se baviti ideološkim temama kad one dođu na tapet, ali ključno ono čim se baviš u, u, ovaj, u upravljanju gradom su komunalne teme, dakle, to je, to je sukus zapravo posla. Zbog čega vaš kandidat za gradonačelnika Zvonimir Troskot neće biti zastupnik u gradskoj skupštini? Naime, nije li to nepošteno na kraju prema biračima? Dakle, mi želimo profilirati da smo dobili veći broj zastupnika, onda bi on to i bio, odnosno ovaj, skupštinara. Budući da nismo, želimo profilirati veći broj ljudi kako bismo zapravo jačali most u gradu Zagrebu. Zvonimir ima svoju poziciju kao koordinator mosta u gradu Zagrebu, ali kao saborski zastupnik. On će moći komunicirati sve te lokalne teme, sudjelovat će na konferencijama, dakle, bit će aktivan oko Zagreba tema, ali evo daćemo priliku i nekim drugima ovaj, u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. Spremamo jedno zanimljivo iznenađenje kadrovsko u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. To ćemo u petak i najaviti. Evo. Nećete nam sada otkriti? Pa nećemo, evo čekamo petak. Ali netko s vaše liste? Da, logično. naravno, ne možemo, ne možemo nikoga van liste. Sad ću ovaj, nakon druga. intervjua proučiti listu. Da, da, da. Ima ih dosta na listi, tako da teško ćete. ovaj. Ali ako je iznenađenje, valjda da. je netko raspudić je podne također gostovao u našem programu pomalo u šali najavio da bi se mogao kandidirati za predsjednika republike za tri godine pa hoćete li možda u mostu ozbiljno razmisliti o toj mogućnosti pa dakle mi o svim mogućnostima ozbiljno razmišljamo, a ono što nam zapravo daje povod za nekakve slatke brige je to da MOST stvarno ima dosta jakih isprofiliranih figura, to će biti naša prednost i za predsjedničke i za euro izbore koje nas očekuju naspram nekih drugih stranaka. Dakle u tom smislu ovaj, svakako nino ovaj, po svemu dakle izvrstan polemičar, intelektualac, čovjek koji ovaj, tu funkciju može sigurno vrhunski bavljati, ali ovaj, daleko je do izbora ima još vremena, mm -hmm. o, razmišljat ćemo o tome kada dođe vrijeme i kandidirati najbolju moguću osobu. A znači e, i ovo je opcija moguća. Zašto ne? Dakle, ovaj, ja mislim da, da druge političke stranke imaju ovaj, tako jaku figuru da bi sigurno o njoj razmišljale tako da. Razmišljamo... Razmišljate li vi o takvoj kandidaturi? Dakle, ja nisam ovaj, razmišljao o tome, a i glupo je da, da govorim o sebi u tim kategorijama, dakle kada dođe ovaj taj trenutak, onda će vodstvo uh, Mosta o tome uh, razgovarati, vidjet ćemo koja je najbolja opcija. Mm -hmm. Ja nikad nisam bježao od bilo kakve odgovornosti ili bitke, ali da govorim sebi, o sebi u kategorijama predsjednika, mislim da je malo uh, pretenziozno ovom. Dobro, a i za sad čini se da ste zadovoljni Milanovićem, više manje. <laughs> pa dakle, kada govorimo o odnosu prema Bosni i Hercegovini, tu smo zadovoljni. Ali sjetite se, kritizirao sam ja ovaj Milanovića i sigurno će biti prilike još za, za, te kritike, na primjer, oko ovog kluba u Slovenskoj 9. Tako da ovaj, mi ćemo kritizirati kad za to ima razloga, pohvalit ćemo kad je nešto dobro, pa pohvalit ćemo ne, kad je nešto dobro i kad dolazi od vlade. U ostalom svakog petka glasujemo za niz zakona koje vlada predlaže, tako da u tom smislu nismo, ne znam, uskogrudni zatvoreni, dakle, ni isključivi. Hvala vam, gospodine Grmoja, na gostovanju Njuzrum. Hvala vama na pozivu.